Okay. Dobar večer. Službeno, dobrodošli na još jedno druženje u serijalu Bhagavad Gita večer. Također pozdrav svima koji nas prate preko live streama. Još se vježbam percipirati da je netko ovdje isto prisutan. Danas započinjemo s 9. poglavljem. Naslov poglavlja je najpovjedljivije znanje, s tim da ćemo se vratiti na zadnji stih 8. poglavlja, jer je on zapravo direktno uvod u 9. poglavlje. Dakle, kroz prošlo poglavlje smo pričali, odnosno u 8. poglavlju smo pričali o tome kako meditirati na božansku osobu i opće kako meditirati. Zadnje predavanje. I pročitao sam do kraja tekstove koji govore o tome kako mistični jogi napušta ovaj svijet u vrijeme koje je najpovoljnije za kao duhovno uzdizanje, možemo to tako reći. Oni koji su spoznali vrhovni Brahman dostižu svevišnjeg napuštajući svijet za vrijeme utjecaja Boga vatre u svjetlosti, u povoljnom trenutku dana, za vrijeme dvotjednog razdoblja kada mjesec raste ili za vrijeme 6 mjeseci kada se sunce kreće sjevernom stranom. Mistik koji napustio ovaj svijet za vrijeme dima u noći, za vrijeme dvotjednog razdoblja kada se mjesec smanjuje ili 6 mjeseci kada se sunce kreće južnom stranom, odlazi na mjesec, ali se ponovo vraća. Prema vedskom mišljenju osoba može napustiti ovaj svijet na dva načina, u svjetlosti i u tami. Kada god napusti u svjetlosti, ne vraća se, no kada ga napusti u tami, vraća se u ovaj svijet. I zaključak je, iako bhakte znaju ta dva puta, o Arjuna nikada nisu zbunjeni, stoga uvijek budi utemeljen u predanosti. I zadnji tekst kojim Krišna zaključuje 8. poglavlje i zapravo stvara uvod za 9. Onaj tko prihvati put predanog služenja ne biva lišen rezultata koji se dobivaju proučavanjem veda, izvođenjem žrtvovanja, vršenjem strogosti, davanjem milostinje ili vršenjem filozofskih i plodonosnih djelatnosti. Samim predanim služenjem s ljubavlju dostiže sve to i na kraju odlazi u vrhovno vječno prebivalište. I najpovjedljivije znanje, 9. poglavlje, počinje sljedećom izjavom. Svevišnja božanska osoba reče, Šri Bhagavan Uvača, sanskrit. Dragi moj Arjuna, budući da mi nikada ne zavidiš, prenijeću ti ovo najpovjedljivije znanje i spoznaju zahvaljujući kojem ćeš biti oslobođen bijeda materijalnog postojanja. Ovo je znanje kralj naobrazbe, tajni je od svih tajni, potpuno je čisto i predstavlja savršenstvo duhovnosti, jer zahvaljujući spoznaju omogućuje neposredno opažanje jastva, vječno je i s radošću se primjenjuje. Prabhupada piše, slušajući sve više o svevišnjem gospodinu, bhakta postaje prosvjetljen. Taj proces slušanja preporučen je Šrimad Bhagavatamu. Poruku svevišnje božanske osobe puno su moći koje se mogu spoznati kroz razgovore o vrhovnom Bogu u društvu bhakta. Ta se spoznaja ne može dostići u društvu umnih spekulatora ili akademski učenih ljudi koji nisu bhakte, jer predstavlja spoznato znanje. Bhakte neposredno služe svevišnjeg gospodina. Gospodin shvaća mentalitet i iskreno živog bića koje djeluje u svjesnosti njega i daje mu inteligenciju potrebnu za razumijevanje nauka o Krišni u društvu duhovnih osoba. A razgovori o Krišni imaju veliku moć i ako se sretnu osobe koje služe Krišnu, ako se sretna osoba druži s bhaktama koji služe Krišnu i pokušaju osvojiti znanje, sigurno će napredovati u duhovnoj spoznaji. Želeći ohrabriti Arjunu da još više napreduje u moćnom služenju njega, gospodin Krišna opisuje u ovom poglavlju teme povjerljivije od onih o kojima je već govorio.
sam je početak Bhagavad Gita, prvo poglavlje manje više uvod u ostali dio knjige. Duhovno znanje opisano u drugom i trećem poglavlju naziva se povjerljivim. Teme o kojima se govori u sedmom i osmom poglavlju posebno se odnose na predano služenje s ljubavlju i nazivaju se još povjerljivijim jer donose prosvjetljenje u svjesnosti Krišna. No u devetom se poglavlju opisuje neokaljana čista predanost. Zato se deveto poglavlje naziva najpovjerljivijim. Onaj tko je utemeljen u najpovjerljivijem znanju o Krišni prirodno je transcendentalan. Zato ne doživljava materijalne patnje, iako se nalazi u materijalnom svijetu. U Bhakti Rasamrita Sindhu rečeno je da onaj tko iskreno želi služiti svevišnjem gospodinu s ljubavlju, postaje oslobođen, iako se nalazi u uvjetovanom stanju materijalnog postojanja. Slično tome u desetom poglavlju Bhagavad Gita biti će objašnjeno da je onaj tko tako djeluje već oslobođena osoba. Ovaj prvi stih tekst ima poseban značaj. Riječ idam gyanam, točno je to znači ovo znanje, odnose se na čisto ljubavno služenje s predanošću koje se sastoji od devet različitih djelatnosti. Slušanje, pjevanje, sjećanje, služenje, obožavanje, upućivanje molitvi, pokoravanja, održavanje prijateljstva i predavanje svega gospodinu. Slijeđenjem ovih devet procesa služenja u ljubavnoj predanosti osoba se uzdiže na razinu duhovne svjesnosti, odnosno svjesnosti Krišne. Kada se njezino srce tako pročisti od materijalnih nečistoća, može shvatiti nauku Krišne. Samo shvaćanje da živo biće nije materijalno, nije dovoljno. Ova rečenica je važna jako. Mislim, sve je važno. Teško izdvojiti. Ali ova rečenica, dakle, samo shvaćanje da nismo materija, već da smo duh, nije dovoljno. To je važno. Dakle, samo shvaćanje da živo biće nije materijalno, nije dovoljno. To može biti početak duhovne spoznaje, ali trebamo uvidjeti razliku između djelatnosti tijela i duhovnih djelatnosti onoga tko shvaća da nije tijelo. U sedmom smo poglavlju već govorili o obiljima svevišnjeg gospodina, njegovim različitim energijama, višoj i nižoj prirodi, te čitavom materijalnom očitovanju. Sada će u devetom poglavlju biti opisane gospodinove slave. U ovom je stihu također značajna riječ anusujave. Svi tumači, čak i vrlo učeni, obično zavide Krišni, svevišnjoj božanske osobi, čak i najučeniji među njima tumače Bhagavad Gitu vrlo netočno. Budući da zavide Krišni, njihova su tumačenja beskorisna. Tumačenja gospodina Bhakta su vjerodostojna. Nitko ne može objasniti Bhagavad Gitu ili izložiti savršeno znanje o Krišni ako zavidi Krišni. Onaj tko kritizira Krišnin karakter, iako ga ne poznaje, nije ništa drugo do budalasta osoba. Zato takva tumačenja trebamo vrlo pažljivo izbjegavati. Onaj tko shvaća da je Krišna svevišnja božanska osoba, čista i transcendentalna osoba, steći će veliku dobrobit od ovih poglavlja. Još jedan drugi tekst. Ovo je znanje kralj naobrazbe, tajni je od svih tajni, potpuno je čisto i predstavlja savršenstvo duhovnosti, jer zahvaljujući spoznaji omogućuje neposredno opažanje jastva. Vječno je i s radošću se primjenjuje. Na ovaj stih Prabhupada piše iznimno dug komentar od 1, 2, 3, 4, 4 pol stranice. I neću čitati to sve, ali ću zapravo objasniti zašto je bitno da postoji tako dug komentar na ovaj stih. Zato što Prabhupada u komentaru navodi mnoge vedske tekstove objašnjavajući ovu tvrdnju Krišninu. Dakle, Krišna izjavljuje ovu, daje ovu izjavu. Ovo je znanje kralj naobrazbe, tajni od svih tajni, potpuno čisto i predstavlja savršenstvo duhovnosti, jer zahvaljujući spoznaje omogućuje neposredno pažnje jasno, vječno i s radošću se primjenjuje. Oni koji nisu vjerni predanom služenju s ljubavlju, ne mogu me dostići o pokoritelju neprijatelja, zato se vraćaju u putu rađanja i umiranja u materijalnom svijetu.
Dakle, u komentaru na zadnji stih 8. poglavlja i jednako tako u komentaru na ovaj prvi tekst 9. poglavlja Prabhupada objašnjava vrlo važnu činjenicu u kontekstu stjecanja ovog misterioznog znanja. Rekli smo, ovo znanje je kralj obrazovanja i najveća od svih tajni. U izvjesnom smislu se možemo pitati kako to može biti tajna. Ako odete na Google, naći ćete cijelu Bhagavad Gitu. Možete je kupiti preko Amazona i preko drugih platformi. Možete ih i ovdje kupiti i na različitim mjestima. Kako onda to može biti tajna ako je lako dostupno? Tajna je u tome da čak i ako sustavno proučavamo ovo znanje, suština ili misterija tog znanja se ne može razumjeti intelektualno. To je zapravo veliki izazov. Dakle, ne možete sjesti, čitati kao recimo lektiru ili neki tekst, uzmete tekst i posebno ako imate naviku čitanja teksta i memoriranja poanti koje čitate u tekstu ili čak zapisivanja, ne možete na isti način proučavati Bhagavad Gitu. Odnosno, možete pokušati, ali nećete razumjeti Bhagavad Gitu. Zato što taj tekst se ne proučava na taj način, ne studira se na taj način. Već Prabhupada objašnjava i sam Krišna objašnjava na početku. Prenosim ti ovo znanje zato što nisi zavidan. E sad, tko može reći za nekog da je zavidan ili nije zavidan? To je onako spada u kategoriju prosudbe, zar ne? Ali postoje neki simptomi prema kojima možemo vidjeti što znači zavisti. Prabhupada ovdje zapravo govori jako direktno o tom problemu zavisti, kako čak i mnogi tumači Bhagavad Gita zapravo prenose krivo znanje Veda jer ili učenje Bhagavad Gita zbog toga što zavide Bogu. I ta zavist se očituje u određenom mentalitetu koji zapravo kao uvjetovano živo biće, utjelovljeno živo biće u ovom tijelu, nasljeđujemo samim utjelovljenjem. Svi praktično. I taj mentalitet se očituje kroz mentalitet uživanja i kontroliranja. I postavlja se pitanje što je problematično u tome. S jedne strane smo naučili da je živo biće vječni djelić Boga, što znači da je sat čit ananda. Ananda znači da je predisponirano za blaženstvo. Za blaženstvo je zapravo iskustvo narastajućeg zadovoljstva. I onda u čemu je problem da postoji potreba za zadovoljstvom? I da onda to zapravo automatski okarakterizira neko kao osobu koja je zavidna na Boga. Radi se o sljedećem, da razlika je u zadovoljstvu, duhovnom zadovoljstvu koje živo biće doživljava u razmjeni ljubavne predanosti s Bogom i u razmjeni kulture nesebičnosti sa drugim živim bićima i ljudima u ovom svijetu i u mentalitetu uživanja i kontroliranja koje je zapravo sebično, koje je sebična potreba za osjetilnom ugodom. I u tom smislu, dogod postoji vrlo intenzivna želja za sebičnom osjetilnom ugodom, znači da smo još uvijek na neki način, možemo to tako reći, kontaminirani zavišću. I posebno, zašto? Zato što taj mentalitet isključuje postojanje Boga. Kad promatramo malo život i svijet, čak i kad ste na duhovnom putu, i o tome će biti riječ isto kasnije, čak i kad ste na duhovnom putu, kad promatrate svoj život, koliko često mi zapravo, to je bila domaća zadaća koju sam prošli tjedan dao, koliko često se sjetimo Boga i koliko često sjećamo privrženost, ljubav i zahvalnost prema Bogu, koja bi se trebala očitovati kao želja za služenjem. Želja za služenjem znači želja za pruženjem ugode Bogu. Znači od jutra do na večer mi smo manje više fokusirani na sebe. Zar ne? To je jednostavno neminovnost
utjelovljenosti u određenom tijelu. Čak i kad smo prekriveni tamasom i nismo niti svjesni sebe, čak niti tjelesnog sebe, već smo u nekom, kao u nekoj agoniji, čak i tada smo manje više fokusirani na svoje potrebe, odnosno potrebe tijela. Jako malo promišljamo o tome koje su potrebe duše i kad razmišljamo o potrebama duše, onda zapravo najčešće razmišljamo u kontekstu vlastitih suptilnih materijalnih potreba, koje su uglavnom emocionalne potrebe i intelektualne potrebe, ali ne stvarno potrebe duše. Jer koja bi bila zapravo krajnja potreba duše? Prema Bhagavad Giti. Ljubav. Služenje. Ljubav. Ljubav se očituje kao akt. Ljubav se očituje kao voljenje. Voljenje je glagol, znači označava radnju, djelovanje. Gdje zapravo djelujemo u interesu osobe koje volimo, da ne? To bi značilo voljeti. Pretpostavljam da si na to mislio. Dakle, to je krajnja potreba duše. I ta krajnja potreba može biti zadovoljena, kao što je Martina rekla, kroz služenje. E sad, koliko često mi tokom dana razmišljamo, ovaj dan posvećujem nesebičnom služenju. Nije to baš tako često, da ne? Ponekad se dogodi, nekad se i češće događa, ali nije da je to konstanta koja je uvijek prisutna u našem životu. To je zapravo vrlo zahtjevno za utjelovljeno živo biće i upravo u tom kontekstu Prabhupada objašnjava da taj problem zavisti se očituje upravo na taj način. Dakle, dok god postoji vrlo snažna identifikacija s tijelom, automatski postoji i potreba za zadovoljenjem tijela kroz medije osjetila, dakle kroz osjetilnu ugodu. I to je samo po sebi zapravo zavisno Boga. Jer takvo djelovanje negira postojanje Boga. I nažalost, možemo reći ok, čak i da je tako, ali u čemu je problem? To je moj izbor, to je moj život, ja sa svojim životom radim što želim. Ali nažalost, to ima konsekvence na sve druge aspekte našeg života, a više sam pričao o tome, mi nismo, kako bih to rekao, socijalno mrtva osoba. Mi smo svi socijalno aktivne osobe. I u tom kontekstu smo svi u nekim interakcijama jedni s drugima. I taj mentalitet sebičnosti se odražava na sve aspekte našeg života, interakcije, razmjene s ljudima i s drugim živim bićima i tako dalje, i tako dalje. I u tom smislu, iz te perspektive Prabhupada govori o toj temi i Krišna iz te perspektive govori. S druge strane, Arjuna, i to ćemo vidjeti kao zaključak Bhagavad Gita, će se upravo to pokazati zašto ga Krišna naziva nezavidnim. Jer, znači, Arjuna prepoznaje problem svoje situacije, dakle njegova situacija je da je usred bratoubilačkog rata, konfliktne situacije, i da ishod tog rata ovisi o njegovom učešću, i on to zna. I iako njegovo nesudjelovanje će vjerojatno značiti poraz za njegovu stranu, odnosno za stranu njegove braće, njegovog brata Judištira, što znači svojevrsna izdaja braće i svega onog u što on vjeruje, zbog višeg cilja, a viši cilj je ne želim ubijati ove nedužne ljude, ove ljude koji su tu. Dakle, razumijete koju on dilemu ima. Njegova dilema nije neka sebična kalkulacija. Njegova dilema je jako kompleksna i na kraju on napušta zonu komfora, koja je stvarno jako dramatična. Napušta zonu komfora u smislu onog u što on vjeruje i što osjeća da ne zavrijeđuje zapravo kraljevstvo i nekakav materijalni cilj ne zavrijeđuje toliko smrti, ali ipak na kraju sudjeluje u ratu i ubija sve te ratnike. Znači, ne ubija nedužne ljude, to je jako važna poanta, ne ubija ljude koji se boje, nego to je muški frajerski meč.
Posebno zato što Vede opisuju da ratnik koji pogine na bojnom polju, on dostiže rajske predjele. Znači, dostiže bolje odredište. Međutim, Arjuna u konačnici napušta svoje uvjerenje i svoj stav i svoju zonu komfora u izvjesnom smislu i zato što Krišna želi da on sudjeluje u tom ratu, on zapravo sudjeluje u ratu. Taj rat se stvarno dogodio, dakle postoji danas mjesto u Indiji koje je Kurukšetra gdje imate ogromnu statuu Krišne Arjune na koči sa konjima. Da, reci. Mislim, palo mi na pamet pitanje sad, koja je razlika između tog rata i rata za koji ideš u džihad i Evo, muslimana? baš sam to htio objasniti. Hvala te na pitanju. Dakle, iako se taj rat stvarno dogodio, ta priča ima i svoju simboliku. U smislu da svako od nas ima neko svoje bojno polje, životno bojno polje, u kojem zapravo vrijede isti principi koje primjenjuje Arjuna u ovom smislu. I razlika u ovom što si rekao, što si pitao, Igor, je koja razlika između tog rata i džihada, je u tome što iako se radnja ove knjige odvija na bojnom polju i krajnji ishod ovog razgovora je da Arjuna sudjeluje u ratu, Bhagavad Gita se smatra knjigom ahimse ili ne nasilja. Radi se o tome da Vede objašnjavaju da postoje četiri vrste opravdanog ratovanja. Kad ti neko zapali kuću, kad ti otme ženu, kad ti, ne znam, kad te napadne i ti se braniš protiv sveg tog, to se smatra opravdanim ratom. Stoga bilo koji napadački rat nikako nije opravdanje za koje se može naći u duhovnosti. Jednostavno nije tako. Arjuna imao i tu sretnu situaciju da je Bog osobno bio prisutan pred njim i rekao mu da on želi da Krišna mu je rekao, ja želim da ti uzmeš učešće u ovom ratu kao ratnik, zbog tog i tog i tog, to ću vam malo kasnije objasniti, ali ti izaberi da li to želiš. Znači, Krišna nije natjerao Arjunu da se bili u ratu. I rekao mu je zašto? Zato što Duryodhana i cijela ta strana Duryodhanina, oni su zapravo uzurpatori. Oni su napadači, oni su eksploatatori. I njima se ne može suprotstaviti neko ko je slab. Nego samo netko ko ima jednaku ratničku moć, a to je Arjuna. Znači, Ahimsa protiv njih ne djeluje. Ne, u takvom situaciji Ahimsa, znači imao si u Hrvatskoj rat prije 25 godina, 30, gdje, ok, naravno tu su političke igre i što god već, ali gledano ovako, ako je, imaš čak ljude koji su srpske nacionalnosti, Vukovarci, koji su bili dragovoljci koji su branili Vukovar od Srba i Srbije. Znači, zašto? Zato što oni nisu gledali način, ja sam Hrvat, ja sam Srbin, pa smo mi zato neprijatelji, nego ovo je moj grad, ja sam ovdje je rođen moj otac, moj djed i mi živimo ovdje i netko sad da rastura taj grad i naravno da branim taj grad, jer razumiješ, i to je zapravo karakterno ispravan stav. Vjerojatno je druga strana imala neku svoju logiku koja je opravdavala razlog zašto spašavanje Jugoslavije ili ne znam koji god razlog može biti. U svakom slučaju svako ima neki motiv, ali činjenica je da je jasno lako definirati što je napad, a što je branjenje. Tu nema prevelikih nedoumica u raspoznavanju što je što. E sad, ono što je bitno razumjeti da u vrijeme kad se to događalo, u tom sukobu su sudjelovali isključivo ratnici. Znači, isključivo ratnici, niti jedna civilna žrtva se nije dogodila. Znači, nema iživljavanja nad slabijima, nego tu su moćni ratnici i to je ono, kao boksački meč, kao nešto tako. Ne radi se o tom da je netko nevin stradao, netko ko je slabiji, nemoćan i kopčen, ono, nema veze s tim. Nego to je ono kao nogometna utakmica, ogroman stadion i samo tu se ratuje. Ne ratuje se po gradovima, ne ništa, ovo što danas imaš. Ovo kukavičko, podmetanje bombi, ubijanje civila, to je skroz besmisleno.
I to se nikako ne može opravdati ni na koji način nekom duhovnošću ili bilo čemu. Ali ok, brat. A džihad, oni idu u napad da preobrate ljude ili koja je njihova filozofija ili križanski ratovi? To je zlouporaba religije za osvajanje teritorija i uspostavljanje nekog političkog sustava ili nekog vjerskog sustava, ali radi se o dominaciji i eksploataciji, ne radi se o služenju. Znači, o tome se radi. Pa da, ali sigurno ne govori na iskrivljen način. O tome se radi, da kao što je križarski ratovi su iskrivljena učenje Isusa Krista. Pa Isus Krist je svojim primjerom pokazao kad je, ne znam, Petar ili tko odsjekao onom rimskom vojniku uho, Isus mu iscijelio uho i zaustavio to sve. Dakle, Isus je svojim primjerom podučio kako djelovati u ovo doba. Znači, ne ajmo u rat osvajanje u ime Isusa Krista, to je besmisleno skroz. Ali da se vratimo mi na našu temu. Dakle, mogu sam još pitati. Šta dobivaju ratnici koji nakon smrti u ratu otiđu na rajske planete? Koja je dobrobit u tome? Koja je dobrobit? Pa dobrobit je da oni koji su duhovno probuđeni, oni odlaze u duhovni svijet. Ali oni koji nisu duhovno probuđeni, oni odlaze na rajske planete, a posebice oni koji su bili na duridljenoj strani, oni jesu željeli rajsko uživanje, zato su i željeli uzurpaciju i poziciju moći. O tome se radi. Ali jedna razlika je kada netko kukavički nešto napravi, kada se neko hrabro bori i pogine. Posebno onaj koji je u poziciji da brani nešto i pogine, nešto što je ispravno, on sigurno dostiže i benefite. Naravno, mi gledamo iz perspektive ovog jednog kratkog života i vezanosti jedni za druge u tijelima kojima jesmo, i onda kad netko umre ili nešto, onda osjećamo gubitak. Ali iz duhovne perspektive atme koja prebiva u određenom tijelu, to u konačnici svi moramo umrijeti ovako ili onako, i neko ko hrabro i junački umre će sigurno dostići i određenu katarzu kroz taj proces umiranja i neko više odredište. Najvjerojatnije. A svi neće se vratiti tu kroz neko da. Da, ali većina tih ljudi onako nije zainteresirana za duhovnost. Oni koji jesu, oni su bili na Krišnoj strani, Arđunoj strani, i u prisustvu Krišne su umrli, iz toga su dostigli oslobođenje između ostalog. Ali ok, da ne petljamo previše o toj temi. Možemo poslije, još ako želite, o toj temi, da se ja vratim na moju izvornu temu. Ono što je jako važno ovdje napomenuti, dakle, Arđuna napušta svoju zonu komfora i djeluje kao sluga Boga, čak i ako mu se to ne sviđa. Znači, nema ugude za sebe u tom. I to je zapravo demonstracija slobode od zavisti. I upravo u onoj mjeri u kojoj jesmo oslobođeni od zavisti, u toj mjeri možemo nesebično služiti i djelovati nesebično u ovom svijetu. To je jednostavno tako. Baš sam slušao jedan razgovor slučajno. U Šparu u Martićevoj se skuplja ekipa ljudi koji, nažalost, moraju živjeti od skupljanja boca. I onda su baš raspravljali i jednog od tih ljudi često srećemo i uvijek se pozdravim, i ako imam neku bocu, uvijek mu ostavim ili mu dam iz auta ili tako. I baš se vidi da je čovjek jako misaon, da je onako senzitivan, misaon i promišlja o tome. I komentirao je, njih trojica su stali, razgovarali, i rekao, gledaj, molim te da završim poantu, da završim misao, nemoj me prekinuti. Tako je rekao. Jel ti shvaćaš koja je ta mentalitet? Dakle, ja dođem kod kontejnera i ta gospođa mi baci svoju vreću na smeće na mene, na moje ruke, jer ja tamo kopam, i još mi potegne s onim poklopcem po kontejneru, skoro mi je ruku zatvorila. Jel ti možeš razumjeti koji je to mentalni sklop te osobe? Čovjek govori o tom iskustvu. Znači, dovoljno je ponižen s tim da obilazi kontejnere i da mora skupljati. U krajnjem slučaju radi dobru stvar, reciklira nešto. Ali ljudi su toliko zli i zavidni
da iz nekog razloga ta gospođa njega doživljava kao neku smetnju, kao neku prijetnju, opasnost ili što. Zašto? Zbog zavisti nastaje zapravo zli mentalni sklop se razvija. I to je jako ružno i to je nešto što nas... Zato kažem da zavist je i društveni problem. Ne kao ono, to je moj izbor i to je moj, samo moja stvar. Ne, nije. Ti si u interakciji s ljudima stalno i onda to postaje i društveni problem. Odnosno, možemo staviti to u društveni kontekst, i socijalni kontekst, jer je to nešto što nas okružuje. I zbog tog mentaliteta mi zapravo jako često djelujemo zločesto, jako često djelujemo agresivno i jako često povrijeđujemo jedni druge, nažalost. Jer svi u svakom dijelu svijeta prepoznaju nesebičnost kao uzvišenu univerzalnu kvalitetu, zar ne? Znači, ako pogledate, pročitate knjigu koju je napisao kineski autor, američki autor, indijski autor, srpski, hrvatski, bosanski, na tu temu svi ćemo ono, osjećati da nam se događa neka promjena, zasuzit ćemo, pobudit će se ono, duboke emocije koje nas transformiraju iznutra i potiču, hej, ja želim biti ovakav, zar ne? Znači, svi prepoznamo to kao univerzalnu kvalitetu, nesebičnost. I gdje god, ili ako neko snimi film na tu temu, ili napiše knjigu, ili netko demonstrira to u svom životu, svi ćemo prepoznati. To je to. I jednako tako možemo prepoznati zavist ako smo dovoljno iskreni i vidjeti da ovo je djelovanje i zavisti zapravo jako ružno. Nije okej. Okay. To je jedan od neprijatelja uma, možemo tako reći. Jedna od kontaminacija. Definiciju zavisti. Kako to pretočiti neku definiciju? Pa možemo reći ovako da... Kako? Da ne želimo imati što neko... Ne želimo zavisiti na onoga koji nešto ima, a i ne želimo da on to ima, tako nešto. Ne samo da mi... Zavisti je osjećaj... ljutnje, mržnje, netrpeljivosti prema nekom koji ima nešto što bismo mi htjeli imati. Nije problem da ti želiš imati nešto što netko drugi ima, da vidiš nešto, o, ja to isto želim i onda želiš to ostvariti. To nije nužna zavist. Ne želimo da i on to ima. Problem je osjećaj superiornosti, da mi smatramo da to mi moramo imati, a ne on. Da mi to zaslužujemo i zavrijeđujemo. Da, a on to ima. A on to ima, da. I osjećamo se loše što netko nešto ima. I osjećamo ljutnju, mržnju, frustraciju ili kako god to nazvat, sve te određene emocije. To bi bila zavist. Ali u ovom kontekstu Prabhupada govori zapravo o negiranju postojanja Boga kao osobe. Dakle, čim se mi stavimo u poziciju uživatelja i kontrolora, mi zapravo negiramo postojanje Boga. Jer ta pozicija je trajno zauzeta. Na sreću. Ta pozicija je skroz trajno okupirana i nikad je nitko drugi ne može imati, unatoč tome što bismo mi to željeli. I upravo taj pokušaj da imamo što superiorniju poziciju moći koja nam osigurava zapravo kontrolu i uživanje je pokušaj zapravo da nadomjestimo potrebu za ljubavlju, a ljubav se može stvariti jedino kroz nesebično služenje Boga. Čisto i nesebično služenje Boga, koje se očituje u realnom životu kao kultura nesebičnosti prema drugim živim bićima. Kao stav služenja prema drugim živim bićima. To je zapravo cijela ideja. I to je sveopći problem svijeta danas. Dakle, Prabhupada je često govorio o impersonalizmu i ponekad se ljudi pitaju zašto Prabhupada govori o tome, to je kao jedan duhovni pravac u Indiji, impersonalizam. Ali impersonalizam je u biti kontaminacija svjesnosti živog bića koja je u nedostatku znanja o Bogu. Što znači da u nedostatku znanja o Bogu mi smo, nažalost, prisiljeni djelovati na impersonalan način. Prije nekog vremena sam držao predavanje o tome što je personalizam, impersonalizam, i da smo objašnjavali zapravo što je impersonalizam. To znači negiranje postojanja drugog živog bića. Odnosno, stavljanje sebe u superioran položaj odnosno na druge. Točnije, to znači da zapravo
smatramo druge mogućim objektom naše konzumacije. To znači impersonalizam. A to je opet zavisno Boga. Zašto? Zato što mi nemamo znanje i ne shvaćamo da svatko od nas je subjekt za sebe. Znači, ne objekt. Svatko je subjekt. Ako ja želim biti doživljen i tretiran kao subjekt, onda na to imaš i ti pravo i ti svi imamo pravo na to. I u konačnici imamo pravo, zato što smo djelić Boga i Bog je vrhovna osoba i mi smo zapravo djelić Boga, također svako od nas individua osoba koja je subjekt, ima svoju individualnost i kao individua ima ustavno ili kako god hoćete pravo, ontološko pravo, biti osoba za sebe. I zašto je to važno? Zato što, ajde, postavit ću vam pitanje zašto je to važno. Zašto je važno da smo mi osoba, individua, u kontekstu ovog o čemu pričamo? Kada izrazimo svoje želje koje... Što bi drugo bili nego individua ili subjekt? Dobro, ali u kontekstu ovog o čemu pričamo, pokušajte malo, vas cimam. Da se ne opustite previše, kao okay, slušće, dobro. Da je različit, da je bitno da smo svi različiti. Da su to Krišna osobina. Krišna osobina je, ima puno osobina i... Okej. Okay. Da se ljubav može ekspandirati. Bravo. Zato što ako nema osoba, nema razmjene. Znači, ljubav se očituje kroz voljenje, kroz razmjenu, zar ne? Ako si ti objekt i ja objekt, znači, ne mogu imati ljubav s mridangom. Mogu imati ljubav prema sviranju mridange, ali ne mogu imati razmjenu s mridangom, zar ne? Ne mogu imati razmjenu s laptopom ili s knjigom ovom, bi čak i mogao imati razmjenu, jer ona govori o Krišni. Ali razumijete poantu. Dakle, ako postoje osobe, onda postoji razmjena. I zato je personalizam izuzetno važan. I u tom kontekstu Prabhupada ovdje govori da ovo znanje ne možemo shvatiti intelektualno, već ga moramo doživjeti kroz srce, dušu, svjesnost, kako god već. Znači, ono postaje razotkriveno kada u onoj mjeri u kojoj usvajamo mentalitet stava nesebičnog služenja, u toj mjeri to znanje postaje razotkriveno i u toj mjeri ga možemo apsolvirati. I negdje u ovom dugačkom komentaru Prabhupada objašnjava da uopće nije potrebna nekakva intelektualna predispozicija. Ona može koristiti, ali može biti štetna. Može koristiti u smislu da je to također sposobnost ili kvaliteta koja dolazi od Boga i ako je uključena u misiju služenja Boga, onda je korisna. Ali može biti i prepreka ako mislimo to je moje, i kako sam pametan, kako sam inteligentan i ja to doživljavam tako i stoga to ne može biti ovako nego tako kako ja doživljavam. To može biti veliki problem. I zato nije, dakle, to nije nužna predispozicija koja je potrebna. Ono što je potrebno je nešto iskrenosti i nešto pobožnosti koja čak i ne mora biti naša nužno, naša zasluga, koja nas dovodi do društva Krišni i Bhakta. To je predanost, da. Rekao bih ovako, kroz života u život mi akumuliramo određene pobožne zalihe koje nas predisponiraju onda da dođemo u dodir sa duhovnim znanjem. I kada dođemo u dodir s duhovnim znanjem, u nekim situacijama Rupa Goswami u Bhaktirasamrita Sindhu piše da nitko zapravo ne može prakticirati bhakti bez da već ranije nije bio u dodiru s bhakti. I jednom je objasnio da zapravo postoji takozvana sukriti ili ta neka pobožna zaliha, pobožnost. Dakle, svaki akt nesebičnosti je pobožno djelo koje nas polako priprema za to da možemo primiti ovo dragocjeno znanje. I onda jedan student pitao Prabhupadu, ok, Prabhupada piše to, to znači da smo mi to. I onda je Prabhupada rekao, ja sam to odradio za vas.
u smislu, jer ako o tome sam pričao jučer, ako pogledate malo biografiju Prabhupadinu, kad je došao u Ameriku, on je prvih godinu dana zapravo služio sve te svoje učenike, koji uopće nisu znali što je bhakti, oni su bili privučeni mistikom koju taj striček iz Indije nosi sa sobom, možemo tako reći. I bili su potrazi za smislom, jer zapravo kontrakultura i cijeli hippie pokret je otpor protiv licemjerja, puritanstva i svega onog što je kao bio sustav vrijednosti, a zapravo iza toga stoji nešto drugo, i potraga za oslobođenjem od toga, za nekim višim smislom, za proširenjem svjesnosti. I nekoliko njih, deseci, stotine, tisuće koji su došli u dodir s Prabhupadom, su skužili, he, ovaj čovjek ima to što mi tražimo, ali metoda, strategija je malo drugačija. Ne ide preko LSD-a, ne ide preko slobodne ljubavi, nego kroz neke druge metode. I u početku Prabhupada ih je služio, znači oni bi dolazili u taj njegov jednostavni apartman, gdje bi on kuhao za njih, služio ih osobno, prao za njima, poslije čistio, dakle, svaki dan je to posao. Ja se bavim svaki dan prije podne s kuhanjem i znam koji je to posao. Nabaviti namirnice, oprati ih, očistiti, pripremiti, nasjeckati, skuhati, to je ozbiljan posao. I kad to onda još besplatno podijelite ljudima, onda je to stvarno nesebično služenje. Zade? I to je zapravo Prabhupada činio u odnosu na te mlade ljude. I vidjevši njegov primjer, kako on djeluje, znači, nekako prirodno da ako ste mladi, da ste na usluzi starijem. To je nekakav, bar mi sam ja odrastao u tim kulturološkim vrijednostima. Nije obrnuto da stariji sad služi vas. I onda su svi ti mladi ljudi vidjeli, ovaj čovjek nas stvarno služi, njemu stvarno stalo do nas. Ne da nas služi, nego nam daje svoje vrijeme, daje nam svoju podršku, pažnju, odgovaram na pitanja itd. itd. I postupno su razumjeli, aha, to je poanta, da mi Prabhupada objasnio. Ako želite proširenu svjesnost, ako želite osjećaj narastajuće anande, blaženstva, onda je to način kako se to ostvaruje. I onda su i oni to počeli raditi. Ali kad vidite nekog ko tako djeluje i služi vas na taj način, onda on zapravo napravi taj akt pobožnosti za vas i pomogne vam. Isto tako, smatra se da slušanje ovim temama i diskutiranje o ovim temama je najveći akt pobožnosti zapravo. U prvom pjevanju Bhagavad Purane, drugo poglavlje, već na početku Krišna objašnjava da slušanje ovih tema s nepodvojenom pažnjom je najveći akt pobožnosti koji omogućava da se zapravo Krišna manifestira u našem srcu. Točnije, on je već u našem srcu, ali da ga prepoznaje. Da. I u tom smislu možemo reći, ovo je misteriozna tajna. I kako bi potkrijepio ovu Krišnu izjavu, Prabhupada u ovom dugačkom komentaru daje naznaku priče o Narada Muniju koja je opisana u istom tom prvom pjevanju Bhagavad Purane u četvrtom poglavlju, gdje je zapravo objašnjeno da je Narada Muni rajsko biće Gandharva, Čitraratna čini mi se da se zvao. I Gandharva znači osoba koja je rajsko biće, koja je opunomoćena, koja prekrasno izgleda, koja je opunomoćena sa različitim vrstama umjetnosti, uključujući pjevanje. Ivana, ti si Gandharva. Međutim, Narada Muni u toj svojoj poziciji zapravo tu sposobnost i taj talent i dar manje više onako troši na zabavljačko pjevanje, na ono, partije, šlagere i to. ne toliko na slavljenje Boga. I jednom su ga pozvali da dođe pjevati u slavu Boga. Međutim, on je imao neku drugu gažu već dogovorenu. I onda su mu rekli, ti Čitraratna ne zaslužuješ ovu poziciju, ti si šudra, ti samo, on tebi samo zabava, ništa drugo osim zabave. I onda se u sljedećem životu rodio kao sin sluškinje, samohrane majke, međutim, neobična sluškinja. Njegova majka je bila sluškinja, ali u isto vrijeme imala duboko poštovanje prema sadovima, prema svetim ljudima. I jednom prilikom su, čini mi se, četvorice sadova
kišnu sezonu proveli u njenom domu. I ona ih je služila, kuhala za njih, čistila i tako dalje. I njen sin, dječak, Narada je pomagao u tome. I družeći se s tim velikim dušama, slušajući od njih, jedeći ostatke njihove hrane, prasadan koji je ponuđena Bogu, Narada Muni je postao neobično dijete. Prošlo je to vrijeme, oni su nastavili svojim putem, jer su putujući saduji koji putuju svijetom i daju priliku ljudima da dodiru s njima, postanu duhovno probuđeni. I vrlo brzo, opisano je, vrlo brzo nakon tog, zmija je ugrizla njegovu majku, zmija vremena, zmija karme, tako ima to simboliku, i Narada Muni je ostao siroć sa 6-7 godina, tako nešto. Međutim, to moćno druženje sa saduima je rezultiralo tim da je u srcu dobio samo poruku, kreni na put. I on je hodao i hodao preko šuma i dolina, gora, mora, rijeka, jezera, i hodao i hodao i hodao. I onda je došao na jedno mjesto, sveto mjesto, zaboravio sam kako se zove. I okupao se na tom mjestu i onda je sjeo u yoga asanu i prepustio se mislima, točno meditaciji, i razotkrio mu se Krišna. I to iskustvo je iskustvo koje se ne može mjeriti ni sa čim, nikad ni sa čim. Međutim, vrlo brzo, kako se pojavio, Krišna je nestao iz meditacije. I Narada Muni je pokušao iznova svojim naporom ponovo postići to iskustvo, međutim, nije išlo. I onda je zapravo čuo glas, ok, to je to za ovaj život. Od sad nadalje ti preostaje da tragaš za mnom. I Narada Muni je do kraja života tragao za Krišnom. I tako je napustio svijet i rodio se kao Narada Muni, svemirski putnik koji živi bezvremeno. On je zapravo jedan od avatara Krišne u tom smislu. Shaktiavesh avatar. I ima moć i sposobnost putovanja u sva tri svijeta, u duhovnu realnost, više planetarne sustave, srednje planetarne sustave, niže planetarne sustave. I on je zapravo glavni guru u Bhagavatamu. Manje više, gdje god je neka drama, on se pojavi, posvijetli ljude i ide dalje. Tako Narada Muni živi. I tu priču Narada Muni osobno priča svom učeniku Vyasadevu. Dakle, Narada Muni koji je zabavljač, pa onda dijete sluškinje, postane guru Veda Vyase, autora Veda. I on je Veda Vyasi ispričao tu svoju životnu priču. Dakle, to je ključ druženja sa sadovima, sa Krišnim čistim baktama. Da u njihovom društvu, slušajući samilosno zvučnu vibraciju, kako kaže Kurma Purana, i promatrajući primjer osobe koja živi život predanosti, živo biće polako razvija tu želju koja je najprirodnije stanje duše zapravo. Mi smo svi predisponirani za to. I to je zapravo naše prirodno stanje. Sve ostalo nije prirodno stanje, ali u vrlo intenzivnom dodiru sa materijalnom energijom je jako teško da se ta izvorna priroda živog bića samo od sebe očituje. Iz toga velike duše, Krišni bakte, putuju svijetom i daju svoje društvo drugim ljudima i na taj način zapale tu iskru koja je već tinja, samo je trebaš malo podići. I kada, promatrajući primjer takvih osoba, dakle, često ćete čuti druženje s baktama. Ja često govorim, to nije ono socijalno minglanje. Ti se mi čukulamo, popijemo samo čajić, kavicu, popričamo o najnovim stvarima koje se događaju ili tako to. Već druženje znači da upijemo to raspoloženje, da diskutiramo o ovakvim temama, da promišljamo. I postoji zapravo 6 razmjena ljubavi među paktama. Netko zna? Damajanti, sjećaš se? Primanje poklona, davanje poklona, primanje poklona.
Raspitivanje i, da, razmjena, povjeljivo otvaranje uma i slušanje otvaranja uma druge osobe. To su šest razmjena ljubavi među duhovnim osobama. I na taj način, ali najvažnija stvar je zapravo slušanje o duhovnim temama. To je najvažnija stvar. I slušajući o duhovnim temama, mi postajemo zapravo željni ljubavnog služenja s predanošću. To je najvažnija stvar. I ne samo to, nego kroz primjer takvih osoba mi možemo vidjeti da ova osoba je stvarno u blaženstvu, osoba je stvarno ispunjena, ova osoba je stvarno u ljubavi, ova osoba je stvarno ono, inspirirajuće to vidjeti i u tom smislu nije onda tako teško početi činiti te korake i ozbiljnu transformaciju u životu. U nekim situacijama imamo primjer osoba koje su već na vrlo visokoj razini duhovnosti, duhovne spoznaje i vrlo lako kuže, kao većina vas ovdje, vrlo lako kuže sve stvari i onda je potreban samo još onaj jedan mali push, da. I za takve osobe društvo takvo uzvišenog bhakti znači to. Za nekog to znači ono start-up, početak, za nekog znači aha, ok, već je to tu, ali sad imam ono role model i motivacija da slijedim to je jača, a netko je već vrlo visoko i samo treba taj odskočna daska da završi priču u ovom životu. To tako funkcionira. Ali je zapravo potrebna ta neka milost koja se događa kroz pročišćenje. Moje osobno iskustvo je da ono, od nekog ranog djetinjstva je postala neka potraga za smislom. I onda čak i kad sam dobio ove knjige, nisam ih mogao shvatiti. Ali uistinu nisam mogao, ja sam čitao, čak memorirao tekst, ali značenje ne. I to je stvarno bio atak na moje ego, uistinu. Ono, kad cijelo djetinjstvo i mladost čitate, gutate knjige i ne znam, ono, i teške, zahtjevne lektire i ogromne knjige i svašta nešto, onda dobijete knjižicu koju ne možete skužiti. Baš je onako, nije lako, kako? We know the feeling. Da, nije lako. Postali su pokušaj i ono, u nekim situacijama, da ja to čitam, u nekim situacijama ono, čitam pa zaspim jer jednostavno se ne mogu povezati. Dobro, bio sam istrpljen od služenja vojnog roka. I onda tek kad se dogodila katarza pročišćenja patnje i besmisla koje proživiš u određenom kontekstu, onda se dogodi taj klik milosti i vjerojatno zato što sustavno postoji želja, pokušaj, ok, idem još jednom pokušati. I onda u jednom trenutku se dogodi da se razotkrije, da možete shvatiti o čemu se radi. I meni je bilo to prekrasno prepoznavanje, pa to je to. Naravno, bili su i konflikti sa nekim pravopadanim izjavama koje su vezane baš za ovo osjetilno uživanje i čemu je problem da želim uživati, pa to je prirodno, to je normalno, ali kad čovjek objasni o kojoj vrsti, za koju vrstu uživanja smo predisponirani i kako zapravo jedino možemo uživati. Dakle, ja često govorim o tome, bhakti ne znači, nije fokusno uskraćivanje. Ako neko izabere nešto na putu bhakti, onda to ne izabire zbog uskraćivanja, već zbog ljubavi. Zbog ljubavi. Dakle, u konačnici, u bhakti, nije ništa uskraćeno. Samo je promjena paradigme ili pogleda na cijelu stvar i promjena motiva zašto nešto radimo. Ali netko kaže, vi si uskraćite finu hranu. Pa ne uopće. Ne, ja volim fino papati. Nije mi bitna količina, ali bitno mi je da je jako fino i ukusno. Dakle, i to nije problem. Dakle, uskraćujete si zadovoljstvo. Koje vrste zadovoljstva? Ovo. Ne, ne uskraćuješ si nikakvo zadovoljstvo. Uskraćuješ si mentalitet hedonističkog eksploatiranja jedan drugog ili resursa ili materijalne energije. Ali u principu i dalje možeš konzumirati sve ono što je kao uskraćeno, ali na višoj razini, na razini vrline ili šuda satve, čiste vrline,
I to kao sekundarni uživatelj, ne kao primarni uživatelj. I to je upravo život slobode od zavisti. To je jako važna poanta. Možda ima netko komentar ili pitanje? Ili možda... Aha, ovdje vidim neko pitanje. Ivan, ti si nešto ti pitati ili se rastožiš? Jesam, ali... Slobodno? Nije na neke sad to. Slobodno? Ma, rekao si da ovaj na radar Muni ide kroz sve planetarne sisteme, pa me zanima u paklenim planetima. Dobro, to nije paklen, ne znam kako to izgleda. Na koji način on tamo ima radne, kako to on sad... Niži planetarni sustav. Vede opisuju da postoje dvije razine paklenih planeta. Jedna razina je nešto kao čistilište u kršćanskoj tradiciji, gdje živo biće suptilnom tijelu ispašta patnje za patnje koje smo nanijeli drugim živim bićima. I to služi u edukativne svrhe. I to se događa na suptilnoj razini, suptilnog tijela. I to traje kratko, ali kad te nešto boli, onda izgleda kao vječnost. Svaki trenutak je duži od 12 godina. Tako da, ali to iskustvo nekad moramo proći i nekad ljudi kažu, ali to, ako Bog postoji, on je ljubav, ne može. Ali to je zapravo odgojna mjera. Nekad ti roditelji skrate zabavu zbog višeg cilja i to ti se može činiti kao ta zabrana, kao pakao, zar ne? Djetetu se to čini kao pakao, ali nije, to je ljubav. Dakle, baš se sjećam, bio sam u Sarajevu, jedna djevojka mi je postavila pitanje, Dionizova sestra. Kao, zašto ne? I onda sam ja vratio na iskustvo djeteta u ratu u Sarajevu, to je bilo ono prije nekih 15 godina i više, sam bio u Sarajevu kod prijatelja. I onda sam rekao, zamisli sad, znači, vi živite u Sarajevu i onda imaš ovaj vikend strelice na golubove. Znači, ljudi koji dolaze za vikend, naloče se s rakijom i snajperom gađaju ljude kao golubove po Sarajevu. I sad da ja dođem njemu gore, tamo na obronke Sarajeva i kažemo, e, prijatelj, nemoj to raditi, to ti je skroz štetno, gorjet ćeš u paklu ili ne znam što sve, pročite si što ti Krišna kaže tamo Bhagavad Gita, čovjek bi i mene upucao. Znači, ne postoji racionalan način da tom čovjeku objasniš da to ne može raditi. I onda što se mora dogoditi? On mora sam proći kroz iskustvo patnje i boli da nauči. I tome služe zapravo to iskustvo paklenih planeta. S tim da postoji jedna druga vrsta nižih planetarnih sustava koji se nazivaju također pakleni planeti, ali to je tamo je situacija takva da nema patnje, slično kao rajski predjeli, ali je hedonizam na najvišoj razini. Ali nema ni prirodnog sunca, nema... takvih situacija. Jako je razvijena tehnologija i sve super funkcionira. Ovo su heretičke teme. Kako? Kada se na partiju u nekom klubu. Da, da, ta vrsta. Ta vrsta, da. Znači, hedonizam na najvišoj razini, ali i sebičnost na najvišoj razini. Nema zapravo opće pobožnosti. I to je... Ali Narada Muni ima mogućnost putovanja u sve predjele. I gdje god dođe, nekog motivira. Recimo primjer kako je Valmikija, čuvenog ili slavnog autora Ramajane, kako je ga preobratio od ubojice u sveca. Znači, Valmiki je bio ubojica zapravo. I Narada Muni mu je pokušavao ukazati na duhovne istine i naravno da je to jako iziritiralo Valmiki. Onda mu je rekao, za tebe ne funkcionira ništa. Jedino što ti trebaš mantrati je mantra Mara, što znači smrt. I onda je Valmiki čuo tu riječ. Mara, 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 Mara. Kužite? Mara, kad se stalno ponavlja, postane Rama. I tako je Valmiki postao prosvjetljeni svetac koji je napisao Ramajana. Slavio Ramu u Ramajani. Rama Čandra, Rama. Ali se to uopće zvao, Valmiki se zove zato što to znači mravinjak. Da. Jer mu se mravinjak stvorio oko njega, da. Koliko je dugo... Zaboravio sam kako se zvao prije. Ali, evo, to je recimo kako Narada Muni utječe. Ili lovac Smrigari koji je opisan u Četiri načeli Tamriti u Puranama, koji je od svog oca, djeda,
naučio tu vještinu i on bi išao šumom i ubio bi životinje na pola. Znači, ne bi ih, bio je vješt strelac, ali bi ih namjerno ranio i pustio da umiru u agoniji. Znači, ne bi ih ono na mjestu ubio. I onda mu je nadal da Muni prolazi u tom šumu, vidio to jadne životinje koje ono se muče izranjavane, onda je pratio tragi i vidio mrigalje, hej, što radiš ti čovječe? Si normalan? Što, u čemu je problem? Ja sam lovac, ja lovim životinje. Tako je moj djed radio, tata i pradjed i svi ocijelo nasljeđe. I onda mu je nadal da Muni rekao, pa daj, ajde barem ih ubi odmah na licu mjesta, nemoj ih pustiti da se muče tako. I Mrigari nije vidio problem u tome, ali Narada Muni je imao moć, mističnu moć, i onda mu je pokazao koje će patnje sve proći zbog tog što je napravio. I onda se Mrigari uplašio. Znači, sa nasilnikom moraš nasilje. I toliko se uplašio da je postao učenik Narada Munija i Narada Muni, onda je pitao što da napravim. Prvo slomi luk. Ali od čega će živjeti, ne brini. Odi u svoju kolibu i posadi biljku tulasi i mantra je svaki dan. I oni i njegova supruga su postali praktikanti bhakti joge i toliko su se promijenili da su zapravo susjedi vidjeli tu transformaciju, onda su im donosili hranu, milostinju, nije više morao ubijati. I nakon nekog vremena Narada Muni je posjetio ašram svog kućicu, svog učenika, zajedno sa svojim kolegom, prijateljem. I Mrigari je trčao prema svom učitelju i u jednom trenutku je stao i nešto je počeo po podu petljati. I kad su došli blizu, onda su vidjeli da uklanja sa svojom odjećom mrave s puta da ih ne ubije. Takva transformacija se dogodila u njegovoj svjesnosti. Tako da vidiš, Narada Muni ima različite aranžmane. On je vješt u prezentiranju duhovnog znanja u skladu sa mjestom, vremenom i okolnostima. Su određene ljudi. Njegovi učenici su i kraljevi, i sveci, i tako dalje, ali i ovakvi ljudi koji su kao ono na rubu opće civiliziranog načina života, možemo tako reći. Ako imate još neko pitanje, slobodno se javite. Moj zaključak je da je upravo impersonalnost uzrok sveg nezadovoljstva, frustracije svih današnjih ljudi unatoč svim ovim suvremenim dostignućima koje imamo. Pardon, prikažu više. Jednostavno idemo u krivom neprirodnom smjeru. Da, slažem se, to je i zaključak Krišna. Jer mi zapravo ne shvaćamo koliko je taj impersonalizam poguban. Jer upravo to nam daje racionalno opravdanje zašto je okej ovo ili ono što god odlučeno. Zašto je okej da nam ono drugo živo biće bude hrana. Zašto je okej da nam druga osoba bude objekt moje ugode, objekt moje eksploatacije. Dakle, mi sebi nađemo racionalno opravdanje. Ja sam osoba i ja odlučujem. Ja odlučujem da li je ovo ok ili nije ok. Reci, Igor. Ja sam impersonalizmom i tom duhovnom putu jako puno prije pročitao i ok, postoji više razina toga na koji način se na to gleda. To isto ja nabirao dosta ni duhovnih puteva, spoznaje jednog aspekta apsolutne istine, gdje oni podučavaju ono da mi shvatimo da nismo ovo tijelo. I kad se maknemo iz tog poimanja kroz pet osjetila i um ovog svijeta, onda ulazimo unutar u sebe i onda bivamo u tome i onda na neki način osvijestimo kao Brahma Buddha razinu da nismo tijelo i tam zadovoljstvo isto dolazi iznutra i kad je zadovoljstvo iznutra došlo, nismo toliko vezani da vani eksploatiramo svijet. Vidimo tu jednotu u svima, kao svi su povezani sa tim Brahmanom i što sam ja razotkrio u sebi, ajmo reći vječnost i to neku svjesnost, znam da i sve druge individue su povezane na taj način i samo ih dijeli neznanje tog iskustva jer su kao personalni vani.
sa svojih pet osjetila kao osoba švrljaju po iluziji i onda nastaju problemi sa tom percepcijom, ali ako uđe unutra u sebe, mislim, gledaš, razumiješ kaj sam htio reći? Razumijem, da. Da, točno je da je impersonalni put ili posredni put, kako ga Krišna naziva u 12. poglavlju Bhagavad Gita, vjerodostojan put, ali upravo na početku 12. poglavlja Bhagavad Gita Krišna objašnjava Arjuni zašto taj put ne preporuča. Zato što on nikad ne donosi, odnosno najčešće ne donosi željeni rezultat, nego nas ponovo vraća u tjelovljeno stanje života. Zato Prabhupada ovdje u komentaru piše, ako se sjećaš, da spoznaja sebe kao duhovnog bića nije dovoljna. Se sjećaš da smo to pročitali? Dakle, to može biti početak, ali to nije dovoljno. Važno je razumjeti koja je aktivnost duše, što duša čini. A aktivnost duše je zapravo voljenje Boga. A ako voliš Boga, onda ne možeš ne voljeti druga živa bića. S tim da ta ljubav nije sentimentalno patetična. Ta ljubav je vrlo pragmatična, ali u duhovnom smislu pragmatična. Kad govorimo o pragmatičnosti, nešto nije nužno pozitivan kontekst. Što to znači? To znači da ti, kada imaš duhovno znanje, ti voliš osobu na način, kako kaže Bhakti Tirtha Swami, da je to za njeno vječno dobro. Naravno da ćeš, ako je čovjek ili neku, nekoj životnoj situaciji da treba asistenciju, naravno da ćeš mu pomoći na toj razini. Ali tvoja životna misija je zapravo služiti druge ponajprije tako da pokažeš vlastitim primjerom, što znači život nesebičnosti, služenje Boga i drugih živih bića u ovom svijetu. I isto tako da asistiraš drugima na tom putu. To je zapravo najviša razina ljubavi. S tim da ovo što si rekao još vezano za kao ti dođeš do te neke razine pa se osjećaš ok, impersonalizam je super, personalnost u ovom svijetu znači eksploatiranje, da, ali kad govorimo o personalnosti, onda ne govorimo o gubitku individualnosti. Prabhupada daje jako lijep primjer. Kada zelena ptica sleti u zelenu krošnju drveta, ona nije sletila u krošnju da se stopi s drvetom, nego da uživa u plodovima drveta. Stoga, kada se živo biće stopi sa božanskom energijom, ono se stapa sa interesom Boga, ali ne gubi individualnost, jer živo biće uvijek ima individualnost. Jer u principu taj koncept, zašto Rupa Goswami objašnjava da bhakti kao fenomen prezire čak i oslobođenje. Zato što oslobođenje je isto sebičnost. Želim se osloboditi od uvjetovanog života jer tu doživljavam i bol i patnju i smrtnost i sve ostalo. Stoga se želim osloboditi od tog, želim biti stopljen sa da ne bih ja patio. Ali bhakti znači ja želim i patnju ako je to način da pružim zadovoljstvo Bogu. To je puno više razina nesebičnosti koju Radharani demonstrira kroz onu slavnu izjavu. Ako ova gopi pruža tebi zadovoljstvo više nego ja, dragi moj gospodine, onda je to moja velika bol, ali ta moja bol postaje moja najveća radost ako te ona može više srećiti nego ja. Razumiješ? To je ono, na toj najvišoj razini bhakti Radharani tako osjeća prema Krišni. Ja sam to oslobođenje shvatila prvo tako. Da. Znači, možda mi krenemo iz pobuda sebičnosti da bi patili, ali kad smo mi zaista oslobođeni, mi upravo istu stvar radimo. Kao da. I te gopije i u biti krajnji cilj je da mi prihvatimo i dobro i zlo, ali da samo uživamo. Da. Tako da, zato kažem da postoji, da, taj koncept koji je Igor naveo, on postoji kao vjerodostojni put, gdje je glavni fokus na to da želim dostići oslobođenje, želim spoznati sebe kao Brahman, odnosno dio cjelokupne energije Brahmana, duhovne energije, ali najprirodne stanje za živo biće je da je zapravo aktivno u odnosu i to doživljava svoju potpunost u odnosu služenja Boga. S tim da
nikad ne smijemo zanemariti tu poantu da služenje Boga nije, ne može biti izlika za ignoriranje i zanemarivanje svih drugih odnosa u ovom svijetu. Nego upravo je suprotno. Upravo to, upravo je suprotno. Da služenje Boga nas opunomoćuje sposobnošću da budemo zapravo nesebični u interakcijama sa drugim osobama. Jer vidjet ćemo, uskoro ćemo doći do tog poglavlja gdje će biti opisana upravo ta poanta. Prabhupada jako lijepo elaborira na tu poantu i citira i velike duhovne Herkulese kao što su Jiva Goswami i Vishwanatha Chakravarti, gdje objašnjava da početnik se fokusira na ritualno obožavanje Boga, ja i Bog, samo to, i onda zanemaruje zapravo vidjeti Boga u svakom živom biću. I takva vrsta obožavanja Boga je besmislena. Jiva Goswami kaže treba to treba odbaciti, a Vishwanath je malo, kako bih to rekao, malo politički korektni, pa onda kaže to treba promijeniti. Daje nam malo više prostora. Ali baš je to zanimljiv fenomen, evo, upravo u ovom kontekstu, da često ime duhovnosti mi zanemarujemo pravilno se odnositi jedni prema drugima, ne shvaćajući da smo svi mi namijenjeni jedni drugima da upravo vježbamo tu duhovnu kulturu nesebičnosti i da kroz razmenu zapravo vježbamo služiti Boga. Nije ono kao, ja sam ovdje sad ono indiferentan prema svemu i personalno čekam da odem u duhovni svijet, onda ću ja skroz se predati služiti Boga. Ne, imaš, evo, prijatelju, priliku vježbati to ovdje i onda kad se izvježbaš dobro, onda samo nastaviš. Zapostavljam da Igor mislio da ne isključuje akciju dolazak do slobode. Naravno, ispravnu akciju. Ne znam, Igor. Da ne sjedimo sad u špilji i to čekamo, nego kroz iskustvo to postižemo. Da, baš to. Ja sam razmišljao o tom kako pravo predstavljuje taj impersonalizam, ali mislim da je to samo, da je to materijalni koncept impersonalizma, gdje mi nismo personalno povezani s drugima i ne vidimo njihove potrebe, nego samo se sve vrti u odnosu kako ćemo mi dobiti nekako zadovoljstvo našo materijalno. To uopće nije ništa ni duhovno, kužiš. Da. Poslije na višim razinama duhovnosti je taj duhovni impersonalizam. Tako sam ja gledam nešto da ima ta materijalna percepcija i duhovna percepcija impersonalizma. Da. Isto koji u početnici, u personalnom procesu, u početnici da. Su malo. Ima i materijalna i duhovna percepcija i personalnosti. Da. Da. Yeah. Ovdje je baš postavljeno pitanje koja razlika između koncepta impersonalizma i majavada. Majavada je zapravo čak i iskrivljeni oblik impersonalizma. Impersonalizam se temelji na konceptu ja sam dio vječne božanske energije i želim biti dio tog. Majavada znači ja sam dio božanske energije i ja sam zapravo isto Bog. To je razlika, evo, to je postavljeno pitanje. I da, mi jesmo mali Bog, ali kad pomislimo ja sam veliki Bog i u redu je da kontroliram, a ne služim, onda, nažalost, smo žrtva apsolutne iluzije. To tako funkcionira. Ti ajmo reći drugi duhovni putevi spoznaje apsolutne istine su stavili naglasak na neke dijelove apsolutne istine. I onda su došlo do male devijacije s obzirom na. Ma, mislim, poanta je, ja imam potrebu uvijek to istaknuti. Bhagavad Gita govori o univerzalnoj duhovnoj znanosti i o univerzalnoj duhovnoj znanosti bhakti joge. Prabhupada komentira Krišne izjave u tom duhu. Znači, ti čak i u primjeru praktikanata bhakti joge u kontekstu nekog institucionalnog formata možeš vidjeti jednako tako isključivost impersonalizam i sve, iako se radi o sljeđenju personalnog puta. I to je užasno važno za razumjeti da postoji razlika između stjecanja duhovnog znanja i primjene tog duhovnog znanja u realnom životu i sljedbeništva određene škole ili institucionalne forme koja prezentira određeno duhovno znanje. To nije isto uvijek.
super jako isto, jer može, institucionalni format ti može osigurati možda kvalitetno druženje, može ti osigurati taj neki socijalni aspekt u duhovnom životu koji ti je potreban, ali ako je zapravo sve samo socijalno, i ja to nazivam folklor, obljepljen etiketama duhovno, a zapravo nije stvarno duhovno, onda nema nikakve koristi od toga. Gotovo nikakve koristi nema od toga. To je proces, ti ljudi su u procesu i mislim, a meni se sviđa ona poanta di, mislim, treba to istaknuti, to je problematika. Kad se neko tušira i nećeš sad se tušira, reći, tu ti mrlja, tu ti mrlja, tu ti mrlja, brate mi, tuširam se, čekaj da se operem. Ja mislim da je proces, nisu svi koji su došli na isto razini svjesnosti. Ne, ne, o tome se radi, ja ne govorim o tome. Na neku zrelu diskriminaciju, jel? Ne, ja govorim o upravo o ovom poimanju da je važno razumjeti da se radi o duhovnoj znanosti, ne o sljedbeništvu. Znači, sljedbeništvo nije nužno stjecanje ili primjena duhovnog znanja ili kako god to nazvati, duhovna praksa koju prakticiraš. I to će biti isto adresirano u 14. stihu ovog poglavlja gdje Prabhupada baš to govori. Jako, to su jako važne stvari. Zato što ti imaš kao ono formu koja je kao institucija koja promovira, prakticira bhakti, ali zapravo ne prakticira bhakti, nego ideološki primjenjuje selektivno određena načela bhakti i fokus je zapravo na nebitnim stvarima, ne na ovim suštinskim stvarima koje su povezani sa transformacijom srca, karaktera i tako dalje, gdje ti zapravo vježbaš djelovati kao sluga Boga i onda kao to je to. I onda se naravno pojavlja isključivost. Aha, ovo je jedini put, ovo je jedino ispravno, ovo sve ostalo nije ispravno. Znači, ako slijediš tako i tako, onda je to bhakti, ako to ne slijediš tako i tako, onda to nije bhakti. Ali to nema veze sa duhovnom znanošću o kojoj govori Krišna u Bhagavad Gita, niti o kojoj govori Prabhupada kroz svoje komentare. To je jako važno. Da, postoje forme koje su naše vlastite uvjetovane interpretacije tog. Ok, sljedeći put diskutiramo, Krišna će još detaljnije govoriti o tome što je bhakti, što je zapravo nepomućena čista bhakti, i nadam se da će nam biti zanimljivo i vama i meni. Ok, ako nema... Već sam odgovorio na pitanja koje su bila ovdje. Aha, još jedno. Da, razlije koje licine se svađaju uzrok što ima toliko infusionalnosti i zavisti. Pa da, postavljeno pitanje da li je Kali Yuga, vrijeme u kojem živimo, uzrok što postoji toliko puno impersonalnosti? Da. Satya Yuga znači zlatno doba gdje su svi skroz duhovno probuđeni. I onda kako dolazi do treta dva para Kali Yuga, kako se zapravo događa ta promjena godišnjih doba, ja bih rekao. Onda se gubi zapravo ta duhovnost. Međutim, ono što je važno napomenuti, da velike duše slave ovo doba, zbog toga što u ovom dobu jednostavnom metodom pjevanja Hare Krishna se može dostići najuzvišenije razine duhovne svjesnosti. Tako da nema opravdanja. Kali Yuga je baš... Da. Zapravo Krišna i Rada se ponovo pojavljuju kao Chaitanya Mahaprabhu i predstavljaju taj sustav pjevanja Hare Krishna mantre kao izuzetno moćan sustav i najmoćniji sustav, najdjelotvorniji pod jednim uvjetom, a to je da bar malo arogancije moramo ostaviti doma, negdje, zakopati, u podru, bar malo. Ok, ovdje ćemo završiti. Hvala vam svima što ste sudjelovali u širenju kulture nesebičnosti. Hvala vama što ste nas pratili preko Facebooka.